James Allen, 8. studenoga. Slabi čovjek koji jadikuje zbog svoje neshvaćenosti neće mnogo postići. Tašt čovjek koji od svoje odluke odstupa da bi ugodio drugima i dobio njihovo odobravanje neće postići veliki uspjeh. Čovjek koji se dvumi i pomišlja na ustupke u vezi sa svojim ciljem propast će. Čovjek čvrste namjere, čija odlučnost ni zbog nerazumijevanja, ni zbog zlobnih optužbi ili laskanja i velikih obećanja ne popušta ni milimetra, izuzetan je, uspješan, velik i moćan. Za čovjeka čvrste namjere prepreke su poticaji. Teškoće ga potiču na nove napore. Pogreške, gubici, ni bol ne mogu ga pokoriti. A neuspjesi su za njega tek koraci do uspjeha, jer cijelo vrijeme zna da će na kraju sigurno uspjeti. Snaga namjere pojačava se jačinom prepreka na koje nailazimo. Uspješno obavljen zadatak uvijek prati radost.